Dragi vjernici, evo današnje evanđelje krenit ćemo razmišljati od zadnje rečenice. Tko nije sa mnom, protiv mene je, i tko sa mnom ne sabire, taj rasipa. Dakle, odmah nam ova rečenica stavlja jednu važnu stvar, a to je da ne možemo biti neutralni. Isus traži konačno opredjeljenje. Ili jesi Božji ili nisi. Znači ne možeš malo ovako, malo onako. I zato kaže, tko nije sa mnom, protiv mene je. Ako si ti s Isusom, ti si njegov i za njega. Jer ako ti možeš činiti dobra djela, a ne činiš, ti si automatski protiv Isusa. I zato je važno danas, jer danas vjernici vole kalkulirati. Vole malo biti jedan dan vjernik, ujutro vjernik, navečer surađuje sa Sotonom i tako dalje. Dakle, vidimo kod vas mladih, istraživanja barem pokazuju, pogotovo recimo Amerika, da je sve više zanimanja za koga? Za Sotonu. Dakle, a ovdje danas Isus čini duplo čudo. Izgoni Sotonu, dakle vrši egzorcizam. U tom egzorcizmu ne samo što je oslobodio ovoga čovjeka koji je bio nijem, nego je i progovorio. Sada vas pitam, koliko danas ljudi stvarno vjeruju u ovaj duhovni svijet opsjednuća i zla? Malo. Ali s drugu stranu, kako dolazi do opsjednuća, kako dolazi do ovakvih stvari da neko bude opsjednut, je upravo ovo što sam odgovorio. Jedna velika, ajmo reći, jedan veliki interes za Sotonu, za njegovu moć, za njegova čuda i za sve ono što on daje, kod jednog dijela ljudi vlada. Kod drugih, zbog čega završavaju u robstvo zla, zato što niječu da uopće ne postoji, da ga nema. I onda ćete naići puno puta i na neke biblijske komentare, objašnjenja da Isus zapravo nije nikad radio egzorcizme, nego da je Isus samo iscjeljivo. Međutim, ako pomno idete čitati evanđelja, vidjet ćete da ima tamo više od 40 ozdravljenja, ali i 2 egzorcizma. A kako možemo razlikovati? Dakle, kada Isus, napravite prostor da iznesu vani, jer ako je možda pozilo ili nešto, nemojte zatvarati ulaz. Dakle, ako je stvar egzorcizma, točno možemo vidjeti u evanđelju kao i danas. Isus ne uzima ulje da maže bolesnike, da ih iscjeljuje. Isus ne dotiče te. One koje Isus imao nakanu iscijeliti i ozdraviti, onda radi na taj način, fizički ih dotiče, čini neku gestu ili koristi ulje ili nešto. Međutim, kod egzorcizma vidimo Isus samo svojim autoritetom i riječju izgoni zloduhe. Dakle, to je ono pravo što kaže došlo je kraljevstvo Božje. I sad ako mi danas takvu vjeru imamo, da se mi još nismo ni opredijelili sigurno šta nas uopće zanima. Malo nam je zanimljiv Isus, njegova moć, egzorcizmi i te teme. S drugu stranu nas toliko mnogi vjernici danas, pa i neki propovjednici, samo pričaju o Sotoni, o njegovoj moći i od ostalome. Malo postajemo nekad zbunjeni. I zato Isus kaže danas, tko nije sa mnom, protiv mene je. Ne možeš reći ja sam Isusov, a nijekat da ljudi imaju problema s demonima, da ljudi imaju problema sa Sotonom. Nikada ne postoji Sotona, đavo, Lucifer, da ne radi svoje. To je toliko suludo. Jer ako to niječeš, ti niječeš ono zbog čega je Isus došao. I ovdje u evanđelju danas slušamo o čude se farizeji. Znači, farizeji su sve znali. Bili su nazočni kod pojedinih egzorcizama koje je Isus napravio. I bilo im je teško priznati. I šta su rekli? Pa možda ti to činiš pomoću Belzebula, pomoću poglavice đavolske.
Vidite što je ljudska oholost. Vidite što je ljubomora i taština. I danas će ljudi koji se bave egzorcizmom, hvala Bogu da postoje egzorcisti i ljudi koji pomažu ljudima. Ali puno puta će ti ljudi biti ismijani i reći, pa šta, pa to su sve psihički bolesni ljudi. Nema sotone. I onda nijećemo to. Pa jesi ti onda za Isusa, jesi ti opredijelio, jesi ti čitao evanđelje? Šta piše u evanđelju? Vidite, bilo bi super da istina ovo što danas u evanđelju farizeji žele reći Isusu, da je kraljestvo sotonino u sebi podijeljeno. Znači, zamislite, da je stvarno Isus to i učinio pomoću Belzebula, onda je to top. Jer kaže, samo jači može pobijediti jakoga. To bi onda značilo da Isus pobijedio Sotonu, unišao u njegovo kraljestvo gdje je napravio razdor i on upravlja. Međutim, nije tako. I farizeji jednostavno zbog ljubomore nisu mogli prihvatiti način na koji Isus riječju istjera đavla, to jest drugim riječima vrši egzorcizam. A bili nazočni, vidjeli su manifestacije vjerovatno tih osoba. Vidjeli su sigurno da ti ljudi pokazuju neke čudne znakove, tjelesne, bojom glasa, mirisom. I opet kažu ne, ti to činiš pomoću ovoga. Ja vam kažem da danas jako mali broj kršćana i oni koji pričaju o Isusu vjeruju da postoji danas Sotona Lucifer i onaj koji i dalje zavodi ljude, a danas pogotovo, nije mu teško, jer sa ovakvom vjerom koju mi imamo i kako govorimo i sve želimo relativizirati, on ne mora uopće puno da se muči. I još mi je zanimljivo pitanje koje Isus postavlja njima, farizejima koji ne vjeruju u onaj trenutni egzorcizam koji su gledali. Kaže mi Isus, dobro, ako ja činim ovo pomoću Belzebula, kako ga oci vaši, kako u Starom Zavjetu, kako vi Židovi, kako ste vi pomagali ljudima, kako ste vi imali u vaše vrijeme egzorcizam? Ako ja to radim ovako, pomoću koga oni čine onda takva znamenja? Jer Isus dobro zna sve. I što tu Isus aludira? Da li vi znate možda neki primjer egzorcizma u Starom Zavjetu? Ovdje, slušamo o Isusovim čudima. Ima. Dakle, ako ste ikad čitali knjigu Tobinu, pročitajte 3. poglavlje, 8. redak. Dakle, o čemu se radi? Znači, ako pričamo o duhovnom svijetu, postoje različite vrste demona. Neću širiti temu koji sve i koje im je poslanje. Svaki demon ima svoje poslanje. Međutim, u knjizi Tobinoj možemo naći jedno ime jednog demona koji se zove Asmodej. A radi se o tome da je Tobija trebao ženiti Saru. A Sara je prije njega imala više muževa. I svaki muž prije bračnog čina bi umro. Dakle, ovdje se govori o jednom utjecajnom demonu bluda i demonu ljubomore, koji je toliko bio ljubomoran na Saru da svaki muškarac koji bi se približio njoj završio bi smrću. Ne pričam o tlačenju, pričam 7 muževa su umrli na taj način. I Rafael pomaže Tobiji da oženi Saru. Međutim, Tobija ima strah. Ako zna da je 7 muževa prije toga umrlo, čim bi stupili u brak od tog demona,
I anđeo Rafael savjetuje Tobiji kako da napravi egzorcizam, kako da se zaštiti, kako da se spasi. I sam on kaže u 6. poglavlju, 15. redak, bojim se da ću ako odem li k njoj umrijeti kao i oni prije mene, jer nju ljubi neki demon koji ne čini zla drugima osim onima koji joj se približe. Ako odete istraživati malo bolje o tom demonu Asmodej, vidjet ćete, dakle, ima on puno više još utjecaja, posebno, kažem, vezano za grijeh bluda i ljubomore, ali ima njih više koji ima svako svoju ulogu. Međutim, što dalje se događa? Ako vi gledate u ovom duhovnom kontekstu, pored svih demona koji postoje, koje imaju svoju ulogu, tako i ovaj demon Asmodej koji napada obitelj. Dakle, protiv svakog demona postoji anđeo koji se bori. I zato Tobiju ovdje savjetuje Rafael, a u prevodu njegovo ime znači medicina Božja. Dakle, medicina Božja. I vidite, on njemu dalje govori što da napravi. I naći ćete tamo kako savjetuje Rafael što da učini, da se približi Sari, da stavi malo kada i da zajednički prije nego budu imali bračni čin, da se pomole. I na taj način taj demon, Asmodej, koji je ubio njoj već 7 muževa, će otići. Što ovdje vidimo? Pričamo o egzorcizmu u Starom zavjetu. A koji je to savjet anđeo Rafael dao njima? Kad i molitva. Što se onda čudite da u našim obiteljima vladaju problemi duhovni, nesnošljivost i netrpeljivost? Zašto neki brakovi su pakao? Ne mora značiti uvijek da je na snazi taj demon koji napada obitelj. Ali dobro je da znate da postoji demon čija je uloga da napada doslovce obitelj. I sad pogledajte, imate obitelji, pogotovo bračne parove, koji ne funkcioniraju. Stalna netrpeljivost, stalna svađa, stalna ljubomora. Može biti da si jedan dan ustao na lijevu nogu, da si nervozan, nenaspavan. A kako konstantno izbijaju svađe za nepotrebne stvari? Koliko se vas žali u ispovjedi nama svećenicima na takvu krizu i takvu atmosferu duhovnu u svojoj obitelji? Rat sa djecom, nepoštovanje, psovka i ovaj demon je inače tipično više ženski, opsjeda više žene, ali sugestivno utječe i na muškarce. Sugestivno utječe i na muškarce. On čak ima moć i da stvara zapreke da se ne ostvari neki brak. Molim vas, ovo samo vam želim reći da znate da nešto tako duhovno postoji. Ne morate odmah sada demonizirati sve i pregledati svoj brak i prepisati sve demonu. Naravno da smo puno puta mi sami odgovorni, ali ako bi vi išli gledati, pored ovog demona postoji još 4. Neću sad tumačiti njih ko su što su, ali svi su oni vrlo aktivni i vrlo uspješni. Ako pogledate da je ovaj demon koji je evo napadao brak i o kojeg opisuje Tobija, kako su ga oni istjerali, kako su ga se riješili? Molitvom. Molitvom. Što je jednom demonu danas problem uništiti jedan brak u kojem nema molitve? Upravo sam rekao na početku propovjedi, jer on ne treba mu puno posla. Kad naiđe na sve otvoreno, čisto polje. Jer ste onda vi nezaštićeni. Ali, vi koji osjećate, nemojte mi pisati sutra poruke, čuli smo u propovjedi, govoriš o tom demonu, vidjela sam u mom braku, može razgovor. Ne može. Uhvati se molitve.
Uhvati se molitve. Zašto to govorim? Vas pitam. Da vidite sada da se zapali ova crkva, da gori. Jel bi sad svi postavljali pitanje, da li je utičnica ili je kabel? Za čeg se upalilo? Hoće li neko doći u gastovo? Pa ne postavljaš takva pitanja. Kad vidiš požar, ideš odmah gasiš. Ne postavljaš pitanja kako je došlo do požara. Koja je vrijednost ove crkve ako izgori? Što će biti s instrumenata? Što će biti s brčnom? Gdje će, odakle će propovijedati? Nešto postavlja pitanja. A zašto sam rekao da neko ne kaže da sam arogantan, da se ne javljate za razgovor? Zato što, sunca moja, i vas je malo đavo prevario. Kad vidite problem u svom braku, obitelji, osobnom životu, znači nemoj postavljati odakle dolazi zlo, kolika je moć Sotone, on je stvarno uništava moj brak. Evo, tako danas vjernici funkcioniraju, neopredjeljeni. Dakle, ovo je vrijeme borbe. Vidiš da u tvom braku gori nešto. Gori tvoja kuća, gori tvoj brak. Ideš gasiš, ne postavljaš pitanja. A mnogi vole doći, samo postavlja pitanje, pričati o Sotoni. A ja sam malo prije upravo rekao, nema se vremena pričati o Sotoni, niti treba, nego se gasi. Ovo je vrijeme borbe. I Bog nam je dao milost, dao nam je sredstva s kojim ćemo gasiti takve situacije. Dakle, da đavo bježi. Ako sam tumačio knjigu o Tobiji, odite, pročitajte još jednom. Kako su se oni spasili, zaštitili svoj brak? Upalili su kad, počeli su moliti, demon je otišao. Nemoj ti puno pričati šta taj demon radi u tvojoj obitelji, kako je tvoj muž ili tvoja žena nesnošljivi, netrpeljivi, nervozni i tako dalje. Počni moliti. Neće tebi nijedan svećenik i razgovor pomoći ako ti ne počneš moliti. A koliko je brakova? Ako idete čitati statistiku, pa i u Hrvatskoj, pa u našem kontinentu, koliko je ovaj demon uspio potaknuti ljudi da se unište brakovi i koliko je ljudi razvedeno. Ponavljam, nije uvijek od demona, ali siguran sam da obitelj u kojima nema molitve, puno je lakše biti pod utjecajem ovakvih demona, jer kažem, nije normalno da ti je tvoj partner ili partnerica stalno ljubomorni, stalno živčani, stalno te nešto provocira, stalno nemir u kući, to nije normalno. A s drugu stranu će ti reći navečer, ja tebe volim. Nešto ne štima. Nešto ne štima. I zato govorim, ne treba pričati o demonima, treba djelovati. Uzmi i moli. Dakle, mi imamo sredstva i ne trebamo se bojati. Ako pokreneš molitvu, nestaće. Zlo će nestati. Dakle, mi prije svega kao sredstvo imamo sakramente. Ispovjed je najbolji egzorcizam. Jer tu govoriš istinu. I tu se lome koplja. Gledajte koliko oni koji prolaze krize u braku, pitajte. Evo, znam da ćete me, kažem, mnogi pitati sutra porukama, a ja vama ovo sad unaprijed postavljam pitanje, ovo koje bi trebalo biti na razgovoru, da ne dolazite. Dakle, tražite pomoć, a postavite pitanje svom partneru kad su zadnji put bili na ispovjedi. To je veliki egzorcizam, jer tamo svi smo iskreni, a istina oslobađa. A ne zaboravimo da je svaki demon, svaka Sotona i đavo je otac laži. I sve što se laže, sve što se uvija, znači ti si pod utjecajem. Ti kad iskreno odeš i kažeš u ispovjedi, onda Sotona nema utjecaja na tvoj brak. A dokle god si ti u braku ili nekom odnosu obitelja ustrajno odbijaš sakramente, ti Sotonu nećeš pobijediti, a niti ćeš pronaći olako mir. Nećeš. Prvo je stvar sakramenti. Je li mi na krštenju kumovi ostali kažu odričeš li se Sotone? Je li na potvrdi isto kažemo? Je li kad obnavljamo našu vjeru ponovo ispovjedamo odričemo se Sotone? To je važno. Odreći se grijeha.
njegove zavodljivosti, odrese Sotone. I zato kažem, ako želite sanirati međuljudske odnose, brakove i ostalo, krenite sanirati prvo srce od grijeha i doće blagoslov. Demoni će svi otići. Ne morate pričati o njihovoj snazi. Druga stvar, pored sakramenata su blagoslovljene stvari. Kako će ti demon otići od tvoje kuće kad ti si jedva kupio neki mali križić i negdje ga stavio tamo iza knjige da niko ne vidi, vel te valja stid? Uzmi križ, stavi ga u kuću kogod uđe da vidi, da bježi iz Sotona i neprijatelj. A ja kad imam blagoslov kuća, još svakim naočalama ne mogu da nađem gdje je križ, čovječe Boži. I to danas ako može biti neki moderni, da nema Isusa na sebi, da blještuva neko staklo malo onako da je in. Stavite ljudi normalan križ s Isusom i da ga svi vide. Onaj ko ne može podnijeti tvoj križ i ne treba ti u kući, potjeraj ga još tim križem. Dakle, u ozbiljnom egzorcizmu, kad nasloniš ljudima križ na čelo ili na tijelo, vrište i kažu ne može, peče ih to. Pa ako i nekoga peče pogled na tvoj križ, pa mi imamo situaciju da mi iz naših institucija i svega izbacujemo križeve. Kome smeta križ? Koga peče križ? Koga? Dakle, ajmo ljudi biti vjernici, kažem u sakramente, imamo sredstva druga, blagoslovljena stvar, prvo je križ, blagoslovljena voda, egzorcizirana sol, ali tu vas moram upozoriti, šta vas pola to radi magijski, uzimate blagoslovljenu vodu i sol, onda podmećeš mužu u večeru, u doručak, u sve, ko magijski, onako, evo sad će nestati zlo, a ti nemaš vjere uopće. Kuhaš gra u blagoslovljenoj vodi, Dakle, nećete vi biti oslobođeni to što pijete blagoslovljenu vodu i ližete blagoslovljenu sol. To će vam pomoći. Ali, ako imate vjere, ja vas moram upozoriti, pogotovo vas starije vjernike, molim vas, ne radite magijski. Dakle, sol, blagoslovljena voda, križ, to ti možeš staviti 10 medaljica oko vrata. Ako ti nemaš vjere, to će tebi pripomoći, ali možeš ti krunicu staviti u auto i da te štiti i sve, ali ako ti nemaš vjere, osobni odnos s Bogom, ništa ti ne pomaže. Zato govorim, koristimo te stvari, one su nam sredstva u sakramente, ali ne da budu magija, da ja odradim, malo potrusim sol i poškropim vodom, a ne idem nedjeljom na misu. Neće ti pomoći. Prvo ideš na misu, pa onda blagosloviti i prostor, i auto, i mačku, i sve što imaš. Samo molim te lijepo, prvo sakramenti. I evo, to vas potičem i imam osjećaj da nekada malo u tim stvarima pretjerujemo, ističući zlo, ističući nered našeg života, sve kaos, preveliki naglasak na tome, pa gdje je Isus u cijeloj priči? Evo, Isus danas u Evanđelju s jednom riječju Sotona bježi. Vratimo se mi Isusu, da Isus bude u našim srcima. Sotona će bježati od nas. I ne bojte se to što gubite koje navodne prijatelje, poznanike i ostaloga. Kako god ima Isusa u srcu, izgubit ćeš pola ljudi koje znaš. Hvala Bogu. Prirodni egzorcizam. Bježe od tebe ko od vraga. Nego ja postavljam pitanje pojedincima, pa čak i ovdje dok vas gledam koje znam. Kako to da ste vi magnet, umjesto da bježe ti negativni ljudi od vas, a vi magnet za te negativne? Dobro pitanje, jel da? A kao vjernici? Kako si ti kao vjernik koji nosiš Isusa, umjesto da ti negativni ljudi koji su, što bi rekli maloj djeci, zločasti, bježe od tebe, a ti njih privlačiš, ti njih skupljaš i hoćeš promjenu, hoćeš imati kontakt sa svima njima, hoćeš imati u svakoj sferi te ljude. Ne ide. Ako vas ovdje ima neki, jako vam je bitno sredina, okruženje, ljudi, ambijent, sveto duhovni prostor. To je, ja zovem, duhovna ekologija. Nije isto gdje si.
Negdje gdje je koncentracija puno grijeha, nije tamo klima ista. Kako onda neko koji je vjernik može uživati biti u tom ambijentu? Kako možeš s ljudima koji znaš da su veliki grešnici, psovači, koji navlače u svakoj sekundi kad otvore usta prokletstvo i na tebe i na tu duhovni prostor, ti si s njima, želiš imati i dalje kontakt s njima. To samo znači da ti tvoje srce i moje možda zatrovano, ako želiš imati takve ljude. Ako imaš sustavno osobe koje pričaju loše o drugima i ti se stalno družiš s njima, pa to i tebe truje. Da li shvaćate riječ duhovna ekologija? Koliko puta kad neko kaže, evo za psovače, pa ti ako slušaš to konstantno, počet ćeš i ti psovati. Jer je to zarazno. I tu treba bdjeti. Znači, ako si Kristov, što sam počeo ovu propovijed, tko nije sa mnom, protiv mene je. Danas je vrijeme opredjeljenja. Jesi s Isusom i u Isusu ili ne možeš raditi kompromise. Ovi koji dođu ponekada u crkvu, a drže kontakt sa cijelim svijetom, sa svim kako žive svi drugi, nikoga ovdje ja ne osuđujem niti prozivam. Samo govorim što je činjenica i što je u duhovnom svijetu točno. To je tako. Ne možeš ti imati mir i da đavo i demoni ne utječu na tebe, a okružen si s ljudima koji ih vuku kordu za sobom. Nije isto. Vi mladi mislite neka su mi zaostali glupi kad vam kažemo o klubovima ili negdje gdje trebate i gdje možete ići. Birajte ljudi gdje idete. Nije isto kad uđeš u neku rupu tamo, onu tamnu, pa tamo nema šta nema, onako ni ti duhova. Nije stvar ljudi, nego duhova. Ja sam samo jedan duh ovdje spomenuo koji Biblija spominje kako utječe. Da vam objasnim sve druge, mislim da ne biste izlazili samo u poštu. Ne vidimo tjelesno, ali osjećamo duhovno. I sad neko ko sluša ovo reče, eto opet oni straše đavlima i ostalim stvarima. Samo vam govorim, jel se osjećate čisto? Jel se osjećate čisto? Ima mjesta gdje ja kad iziđem duhovno se ne osjećam čisto. A vjerujem da to i sami nekad znate osjetiti. I tu je to, taj duhovni svijet. Ponavljam, ne treba se ničega bojati. Evo, kao što kaže Isus i kao što smo vidjeli ovaj egzorcizam u Tobinoj knjizi, sve se s molitvom kroz sakramente može. Jer nam je Isus zato dao sakramente. Da se možemo oduprijeti utjecaju Satone i da stavimo Isuse, da pričamo o ljepoti i snazi Isusa Krista koji nam je promijenio život, koji nam je otvorio oči. Pričaj drugima kako si pronašao mir, a ne kako si ga izgubio. Pričaj drugima što Isus tebi donio. Kako je od tebe otjerao demone, pogotovo one koji su te možda tlačili godinama. Posvjedoči malo za Isusa. Iznesi istinu, jer ćeš ohrabriti nekoga. Mi nikad ne pričamo o tome, možda bi mnogi zatražili pomoć, možda bi neki došli još na DDV, ali mi koliko dijelimo. Zato govorim, uvijek pričamo o Satoni, ali ajmo pričati malo o Isusu i njegovoj moći, pa da vidiš kako je jedna atmosfera i jedno raspoloženje drugačije. Amen.